Gospodo kadeti, pozivam vas da pristupite činu davanja svečene zakletve policijskih službenika Tuzlanskog kantona i da za mnom ponavljate riječi teksta zakletve. Svečano izjavljujem da ću se u svom radu pridržavati Ustava i zakona Bosne i Hercegovine. Federacije Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona. Da ću dužnosti i obaveze policijskog službenika. Vršiti savjesno i odgovorno. Da ću svim svojim snagama štititi prava. Slobode i sigurnost svih građana. I da ću poslove i zadatke policijskog službenika. Odgovorno izvršavati. I u slučajevima kada izvršavanje tih poslova i zadataka Dovodi u opasnost moj život. Ja sam policijski službenik Tuzlanskog kantona. Gospodo policajci, u ime uprave policije i u svoje lično ime čestitam vam. Hvala! Možete sjetiti.